Da se volontiranjem gradi bolja i snažnija zajednica, najbolje znaju djeca osnovne škole Lučac, koje od prvog razreda svojim dobrovoljnim trudom, znanjem i vještinama pomažu zajednici. U gradskoj knjižnici Marka Marulića održano je predstavljanje školskog volonterskog kluba osnovne škole Lučac kako bi potaknuli i druge škole da se priključe. Iskustva su pokazale brojna istraživanja koje smo i mi provodili da je najbitnije u principu poticati volontiranje od najranijih dana, pa čak evo i od vrtića, a naravno i od osnovne škole. Volontiranje sa sobom nosi niz prednosti, pruža mogućnosti za stjecanje socijalnih i profesionalnih kontakata, a ujedno je prilika i za osobni rast. Razvijamo samopoštovanje, toleranciju i suosjećanje. Osim toga, postajemo aktivni i angažirani u kreiranju zajednice. S obzirom na brojne blagodati, smatra se kako bi volontera trebalo biti još više, a djecu je potrebno potaknuti da sudjeluju. Djeca u početku, kad čuju riječ volontiranje, nemaju baš informaciju o tome šta se sve radi, kako se može raditi, o čemu je riječ, ali pokazuju interes i u biti od tog kad smo počeli od nas sedam prvašića i mene same prije 6 godina, formalno sad smo se zaista rekli bi rasprostranili, odnosno ima nas djece, ima preko 30 koji aktivno i redovito dolaze na sastanke i sudjeluju u radionicama. Oni koji sudjeluju u projektima i akcijama, to dođe i 100 i više. Aktivnosti ovise o potrebama kako škole, tako i lokalne zajednice. Matični članovi su učenici, roditelji i učitelji, a sudjeluju i vanjski volonteri. Imamo niz projekata koje organiziramo samostalno. To su baš naši projekti Lučka biciklijada, šušuranje. Imamo krunski projekt Lučki šušur koji je sad u svibnju mjesecu, koji u sebi sastavni dio mu je lučtrija, koja je jedna omiljena disciplina svih koji šušuraju. Sudjelujemo u projektima Udruge srce, ADCT, kuhamo za beskućnike, surađujemo sa raznim udrugama. Učenici osnovne škole Lučac uživaju u volontiranju, raduju ih različite stvari, no svi su istaknuli druženje. Jako mi se sviđa, ne znam, kao... Volim crtati i raditi u volontercima, to je baš zabavno, lijepo iskustvo. Volontiram od prvog razreda, pa 6 godina, to je puno, po meni. Volontiram od prvog razreda do negdje 4. jer morala sam prestati pošto sam imala puno obaveza, dolazim na neke akcije. Dugo me nije bilo pa sam se sad vratila, zato što kao zabavno je. I... lijepo je i dugo nisam bila na ovakvim stvarima, tako da sam se sada evo vratila. Da, pa jako mi je drago zato što mi pomažemo ljudima, skupljamo za različite akcije i ja sam jako sretan kad pomažem drugim. Uskoro se bliži nacionalna kampanja Hrvatska volontira, a očekuju da će biti prijavljeno mnogo volonterskih akcija iz različitih područja na teme poput zaštite dostojanstva, ljudskih prava i solidarnosti, što je i fokus ovogodišnje kampanje. Pa evo, svi koji žele volontirati, ja im predlažem da se evo odazovu na nacionalnu kampanju Hrvatska volontira, koja se ove godine održava od 22. do 25. svibnja. Jako puno volonterskih aktivnosti će biti prijavljeno kroz našu online platformu volonteka.hr. Pa evo, možete pretražiti na području Splita i okolice koje će sve aktivnosti biti prijavljene. U ove se aktivnosti mogu uključiti svi građani, od djece do onih starijih. Neka se svi priključe jer je stvarno super volontirati.